Svijedno te molimo, oslobodi ovo dijete ljage istočnoga grijeha, učini je hramom svoga veličanstva i podaj da se u njoj Duh Sveti nastani po Kristu Gospodinu našem. Branila te sila Krista Spasitelja koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. I posveti svoj vode, da se ljudi u njoj kršćani očiste od grijeha i rode za život tvoje djece. Blagoslavljeni. Posveti svoj vode, da svi koji se njome krste u Kristovu smrti i uskrsnuće u njemu postanu vjerna slika, trebamo ispovijedati vjeru i za svake riječi treba stajati svojim životom. Evo sad ćemo krstiti Gabrielu. Stati. Okrenut ćemo se njima. Eto da oni vide. Tako je Isus činio. Gabriela, ja te krstim. Ja te krstim u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Evo ga se prošlo, evo ga. Ostanite tu. Svemogući Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, oslobodio ti grijeha i rodio iz vode i Duha Svetoga. On te maže ovim svetim uljem krštenja, da se pribrojiš njegovu narodu i ostaneš dio Krista, svećenika, proroka i kralja za život vječni. Amen. Gabriela, postala si novo stvorenje i Krista si obukla, bila ti ova haljina znakom tvoga dostojanstva, pomognuta primjerom svojih najbližih, donesi je neokaljanu u život vječni. Sada ćemo zapaliti svijeću, na ovu svijeću ovdje. Ili tako. Uzmite zajedno. Primite svjetlo Kristovo, vaše sebe Gospodinu kada dođe. Sada ćete vidjeti. Efeta, Gospodin Isus svoj je dao gluhima sluha, njemima govor. Gabriela udjelio ti da možeš njegovu riječ primati svojim ušima i ispovijedati svojim riječima na hvalu i slavu Boga Otca. U Krista ste se krstili, Krista ste obukli, aleluja, aleluja, aleluja.